Hvala, kao prvo čestitke i mojim momcima, stvarno su odigrali vrhunsku utakmicu od početka. Što ste rekli, prvo poluvrijeme smo stvarno odigrali ono, baš kako znamo, igra brutalno i dobra obrana i trčanje i sve, i to smo nastavili i dalje. Nadam se tako i srijedu da završimo ovo sve. Na nama se evidentno vidio trag od prošlog tjedna gdje smo imali ovu izličnu utakmicu sa Osijekom, plus toga Omišu. Jednostavno ekipa je veliko emotivno i fizičko pražnjenje bilo i jednostavno nismo se uspjeli danas od starta, dok smo mi dostigli neku radnu temperaturu, utakmica praktički već bila gotova. U meni ovo na kraju bila samo kozmetika. Ništa, idemo dalje. 1-0 je, mi ćemo sad se pokušati regrupirati, pokušati energetski malo osvježiti do druge utakmice. Evidentno da imamo problema protiv njihove agresivne obrane i moramo naći neka bolja rješenja u napadu.